Nova ambulanta za parodontologiju KBC-a Osijek, jedina takva sve do Zagreba, nakon što je u punih 20 godina Osijek nije imao. Vršimo spašavanje i prevenciju svih parodontoloških pacijenata koji su izloženi. Na taj način štitimo zube, očuvamo konture gingive, zubnog mesa, produžujemo vijek svakoga zuba. Parodontitis je moderna bolest današnjeg vremena, uz to se dešava i problem sa implantatima, to je periimplantitis, tako da je naša ambulanta jedina na toj regiji sa suvremenom opremom uz pomoć i krvne plazme. Na taj način ćemo poboljšati kvalitetu naših pacijenata. Koji su zbog parodontoze do sada morali u Zagreb, pa će im otvaranje ove ambulante na Zavodu za maksilofacijalnu i oralnu kirurgiju uštedjeti i vrijeme i novac. Uglavnom su to, najmo reći, pušači. Kako stariji, tako i mlađi. Ima sve više mlade generacije, što bi se reklo da sad ne idemo u neko regije djelovanja svega toga, nego mlade generacije slabije provode higijenu u nekom smjeru i na taj način dolazi do većeg izlaganja. Nije primarno parodontitis, nego bude i gingivitis, odnosno upala gingive i zubnog mesa. A o kako se raširenom problemu radi, svjedoči činjenice da je u prva dva mjeseca rada kroz ovu ambulantu prošlo već 200-tinjak pacijenata. Ovoga prijepodneva obišli su ju i osječki gradonačelnik i zamjenik osječko-baranjskog župana, jer upravo su grad i županija financijski pomogli u njezinom otvaranju. Grad Osijek je pomogao opremanje u vrijednosti od 85.000 kuna financijskom pomoći. Iako nismo osnivač kliničkog bolničkog centra, grad Osijek 2021. godine izdvojio pola milijuna kuna financijske pomoći kliničkom bolničkom centru. Uskoro ćemo do kraja godine, znači ovih dana, dati financijsku pomoć za ginekologiju, a u 2022. godini smo izdvojili u proračunu pola milijuna kuna kao i 2021. godine. Obišli smo novi odjel parodontologije u kliničkom bolničkom centru Osijek, u kojem je županija Osječko-baranjska sudjelovala u iznosu od 100.000 kuna za opremanje i uređenje samog odjela. Čuli smo evo od prethodnika da cijeli istok Hrvatske gravitira ovoj ambulanti koja je prva na ovom području do Zagreba, a to je otprilike oko 900.000 stanovnika. U zadnje 4 godine Osječko-baranjska županija je pomogla sa iznosom od nešto više od 3 milijuna kuna. Parodontološka ambulanta otvorena je zahvaljujući sredstvima županije, grada, same bolnice te donacijama, a bez obzira što je u planu izgradnja novog KBC-a u Gatskoj ulici, ulaganja u postojeći ne prestaju. U zadnjih 5 godina u Klinički bolnički centar Osijek za medicinsku opremu investirano 145 milijuna kuna. Samo za medicinsku opremu i nekih 11-12 milijuna kuna za nemedicinsku opremu. Evo, sami vidite, to je značajan iznos i dobrim dijelom smo one kritične točke gdje je oprema bila zastarjela, smo uspjeli to zanoviti.